S prvim zrakama sunca u te otvorene kampove stigli su i prvi gosti. Kod nas u Austriji još ima snijega i hladno je. Ovdje na moru je toplo, sunčano i namjeravamo surfati. Mi dolazimo godinama. Predivno je, ostat ćemo desetak dana, do poslije Uskrsa. Za uskrsne blagdane pridružit će im se i drugi Austrijanci, te Nijemci, Slovenci, Italijani. U Istri će se otvoriti i 50 hotela. Ako bude sunčano, gosti će biti otprilike kao i lani. Očekuje se i dobar svibanj, blagdani su se dobro posložili. Osnovno pitanje koje će utjecati i na ishod ukupne turističke godine je lipanj. Dakle, u lipnju je jedna velika rupa. Baš kao i lani, gosti bukiraju smještaj u posljednji trenutak. Kako ne bi ipak ostali bez njih, turistički radnici osmišljavaju akcije. Onda smo taj raniji booking nekako stimulirali sa nekakvim boravi 7, plati 6, sa različitim popustima za djecu. U špici sezone cijene se neće snižavati, a neznatno će se povisiti samo ondje gdje je i kvaliteta usluge veća. No većih investicija nije bilo jer se u recesijskoj godini to ne može naplatiti. Da bi ipak zaradili više, hotelijeri ulažu u izvanpansionsku ponudu. Želimo unaprijediti smještaj. Važno nam je da uz hotelske goste i drugi turisti iz Medulina i Pule dođu ovamo gdje imaju lijepu plažu i dobar restoran. Izlazak iz recesije zapadnih zemalja ne jamči povećanu potrošnju gostiju, kažu stručnjaci. Upravo će domišljatost nove ponude utjecati na financijske rezultate i ovogodišnji cilj, premašiti lanjsku zaradu od 6 milijardi eura.